Zovem se Valentina Tomašegović. Već dugi niz godina imam problema sa lumbalnim dijelom kralježnice, te dosta jake bolove u nozi sam imala i po raznim institucijama sam hodala, terapijama, nekakve minimalne operacije radila, ali to ništa nije jednostavno pomoglo. I onda sam došla do doktora Ćorluke koji je prilikom prvi put kad je pogledao moje nalaze već imao rješenje. Gospođa Valentina se meni javila u ambulantu radi svojih dugogodišnjih tegoba u donjem dijelu leđa. Ona je u svom liječenju pokušala nekoliko metoda do sada koje nisu dali povoljne rezultate i pregledom, dijagnostičkom obradom i nekom razgovoru sa Valentinom i sa njenim očekivanjima predložio sam joj operativno liječenje, predložio sam joj minimalno invazivni prednji pristup na LPTS-1 segment, prilikom čega smo napravili proceduru interkorporalne fuzije. Tom procedurom smo ostvarili povoljnu osovinu slabinske kralježnice, izvršili indirektnu dekompresiju neuralnih struktura i zapravo sve u jednom minimalno invazivnom zahvatu učinili da se ona gotovo trenutno vrati u redovne životne aktivnosti. Kad sam došla u Svetu Katarinu kod doktora Ćorluke, doktor mi je detaljno sve objasnio što bi mi napravio, na koji način, koliki oporavak traje i sve to. Poslije operacije je stvarno bilo tako kako mi je obećao. Da jednostavno bolovi su nestali, bila sam, ne znam, sama sam bila u čudu. Kod gospođe Valentine smo učinili operativni zahvat koji se zove ALIF LPTS-1. To je zapravo prednji pristup na lumbosakralni prijelaz gdje mi minimalno invazivnom tehnikom kojom ne presjećemo niti jedan mišić i trajno ne oštetimo niti jednu strukturu, imamo maksimalnu mogućnost terapijskog učinka. Prednost ALIF procedure je u tome što je puno kraći oporavak, što je to minimalno invazivna metoda, a pruža u odnosu na tradicionalne metode i znanstveno dokazano pruža puno bolje dugoročne rezultate na LPTS-1 segmentu i zapravo je prva metoda izbora za tegobe na tom segmentu. Taj isti dan nakon operacije sam stala na noge, imala sam osjet u nozi koji nisam imala dugi niz godina i sada evo nakon 2 tjedna nakon operacije sam se vratila svakodnevnim aktivnostima koje sam prije obavljala, ali uz velike bolove, a sad ih obavljam bez bolova. Rezultati kod gospođe Valentine su očekivani, vrlo dobri. Ona je sada 2 tjedna nakon operativnog zahvata, rana je potpuno zacijelila, ona se vraća u životne aktivnosti uz minimalne potrebe za analgetskom terapijom, što zapravo govori u prilog kako je njeno operativno liječenje vrlo uspješno izvedeno. Sami boravak u bolnici je protekao super, cijelo osoblje je bilo predivno, svi su se ponašali odlično, pažljivi su, susretljivi, puni razumijevanja. I evo, ne znam što reći, samo da doktora Stipu Ćorluku u Svetu Katarinu bolnicu, znači bi preporučila svakome sa ovakvim ili bilo kakvim drugim problemima. Centar za bolesti kralježnice, specijalna bolnica Sveta Katarina, najkompletniji je tim za liječenje tegoba sa kralježnicom u Republici Hrvatskoj, ali i puno šire. I ovim putem pozivam sve osobe sa tegobama u bilo kojem dijelu kralježnice da nam se obrate jer sigurno možemo ponuditi adekvatno rješenje na njihove probleme.